Bijela boja predstavlja nevino stradale žrtve. Zelena boja koja se nalazi u sredini cvijeta predstavlja nadu da se nikada više nikome u svijetu ne ponovi ono što se desilo nama u Bosni i Hercegovini, odnosno u Srebrenici. 11 latica ovog cvijeta predstavlja 11. juli, dan obilježavanja genocida u Srebrenici. Kad radim cvijet osjećam neki smiraj. Nosi se na lijevoj strani, znači na lijevoj strani gdje su otkucaji srca. I kad pogledam da neko nosi taj cvijet, ja dobijem ponovo neku snagu da hoću još više. Mislim da nikad neću prestati da ih radim, dok me naravno oči i ruke služe. Veličina malog cvijeta je otprilike oko 4 do 5 centi. Sad zavisi sve kako koja žena hekla, neka hekla čvršćenje, neka hekla labavije. Veliki cvijet smo radili na zahtjev slovenskog prisjednika. On je prečnika 50 cm. Radi se u principu isto kao i mali cvijet. Cvijet izrađuju žene koje nisu zaposlene. Tražili smo i mogućnost da ih zaposlimo, da to budu uposleni, nije se niko odazvao i onda smo mi svrstali cvijet u jednu simboličnu cijenu onoliko koliko on vrijedi. Da nema komercijale, da svaka žena da bude nagrađena i naravno za materijal. Tako da je on 3 konvertibilne marke u udruženju.